Gledajte, mi vodimo politiku da je HDZ čvrsto na desnom centru. Naši partneri ovih zadnjih 8 godina bili su zastupnici nacionalnih manjina, bili su zastupnici umirovljenika, bili su zastupnici demokršćana, liberala i narodnjaka. Dakle, skupljamo sve razumne, konstruktivne političke stranke koje s nama dijele vrijednosti, koje su se vrlo brzo usuglasile oko vladinog programa i mi smo ostvarili brojne rezultate i ti rezultati se vide. Je li to ekonomski napredak Hrvatske, je li to socijalna sigurnost, je li to ostvarivanje velikih međunarodnih ambicija europskih, euro, Schengen, europski stabilizacijski mehanizam, OECD, investicijski kreditni rejting, je li to realizacija naše politike ravnomjernog regionalnog razvoja diljem Hrvatske, gdje nema kraja, gdje mi nismo ulagali i dizali infrastrukturu i brojne sektore, i to se sve skupa vidi. Dakle, mi smo u obilasku Hrvatske, ne u smislu turizma, nego u smislu vezanja za pojedine napore različitih resora, sinergiju središnje vlasti, županija, gradova, općina, već godinama, i svi oni koji se žele tome priključiti, a nisu pritom isključivi, sigurno u nekoj perspektivi, ako pokažu interes, mogu biti potencijalni partneri. Jer to mogu biti domovinski pokret? Ne, domovinski pokret ne spada ove koji su tu. Domovinski pokret ima neku drugu retoriku, ima svoje velike šanse prije 4 godine, pa ste vidjeli što su napravili. Što ako dođe do isključenja? Da, rekao sam vam. Što ako dođe do poništenja izbornog procesa? Ne, ne, neću ja prejudicirati takve stvari. Bili to dovelo do ustavne krize? Mi smo, što se nas tiče, u okviru onoga što zakoni nameću, dakle zakoni nameću da smo sada u fazi da svi koji su zainteresirani izaći na izbore za Hrvatski sabor imaju rok do idućeg petka da ili predaju liste ili skupe potpise, a nakon toga ćemo vidjeti zakonitost izbornog procesa i ponašanje sukladno pravilima, kontroliraju DIP i u konačnici Ustavni sud, a ne mi kao stranka. Hoćete vi tražiti